Jeste li se nekada izgubili? Mi koji danas baratamo svim tehnološkim dostignućima poput smartfona koji posjeduje sve mape i navigaciju, mislimo kako je to nemoguće. Ali čak i pored toga, danas je moguće još uvijek se izgubiti. Moguće je doći u područja gdje ne postoji GPS signal ili čak ako postoji vaša 3G, 4G i bilo koja internet konekcija nije tako jaka i moguća i jednostavno ne znate gdje se nalazite. Na sličnom mjestu se ja trenutno nalazim i očigledno je da u ovom trenutku bi mi jako dobro došla pomoć nekoga ko poznaje ovo područje. Slično je i sa našim životom. Potrebno je da poznamo nekoga koji je prošao ovim putem prije nas, da bi nam on mogao pokazati pravi put i smjer kroz naš život.